Što vjerovati ljudi moji da sam ja danas počeo raditi. Danas sam počeo raditi. Možete vi to vjerovati. Baš kak sam sretan, to je nevjerojatno kak sam ja sretan. Nakon dugo vremena, nakon 14-15 godina i ja krećem raditi. Napokon da sam 15 godina, 14 godina mako sa te burze, koliko sam to dugo čekao, ni ne znate koliko dugo. Ne znate. Tako da sam fakat sretan. Danas odlično prvi dan odrađeno, sutra drugi dan, tako da sjajno sam to odradio, dobro. Solidno, može to i bolje biti, tako da ćemo sve od sebe da budemo još bolji i eto, odlično, ne može bolje biti. Ne može bolje od ovoga biti, može i bolje. Tako da, odlično. Sam napravio to, krećem raditi. Fantastično. Genijalno. Jako dobro, super. Fantastično. Briljantno. Sad samo nastaviti raditi, nema sad. Samo jako. Sad se sve puno mijenja od toga u životu. Što sam krenuo raditi. Potpuno će biti sve drugačije. Bolje. Tako da sam htio napraviti ovaj video da ljudi saznaju da sam potpisao ugovor i da sam krenuo napokon raditi. Koliko sam dugo čekao to, jako dugo vremena i eto, dogodila se prilika, otvorila se i idemo sad na najjače i najbolje. Idemo zarađivati novce, idemo i cure će to drugačije sad primjećivati sve, tako da idemo najbolje i najjače da nastavimo sa dobrim i da zarađujemo novce. I eto, sad ću moći ići nastaviti i na jesen opet ići na dramske, tako da mi se sve poklopilo.